reći što je zelena čistka? Zelena čistka je zajednička jednodnevna akcija čišćenja i najveći ekološki projekt u Hrvatskoj, a inače se provodi u sklopu globalnog projekta Let's Do It. Zašto naša škola sudjeluje u toj akciji? Pa naša škola sudjeluje u toj akciji da bi probudila svijest o stvaranju i važnosti odgovornog gospodarenja otpadom s ciljem očuvanja okoliša, očuvanja naše prirode i planete Zemlje. Vole li učenici sudjelovati u volonterskim akcijama? Naravno, učenici vole sudjelovati u svim volonterskim akcijama i mi često sudjelujemo u volonterskim akcijama, a time u stvari promičemo nekakve humane vrednote i razvijamo društvenu solidarnost.